Pozdrav svima iz Ljubljane. Moje ime je Nebojša Todorović, a ekipa Meridian Sporta gost je gospodina Milenka Aćimovića u prestonici Slovenije. Milenko, dobar dan i hvala na gostoprimstvu. Dobar dan i dobro nam došli. Ljubljana je ove nedelje centar fudbalske Evrope. Predsjednik UEFA Aleksandar Čeferin ugostio je brojne bivše eminentne fudbalere i napravili su jedan prelep događaj u centru grada. Pa sigurno jedan veliki događaj za Sloveniju, za Ljubljanu, za grad, tako da je današnje druženje bilo gdje smo opet odrili malo se i mnogo fudbala i sve, tu je bio i Luis Figo, Maluda, sigurno je veliki igrači, gdje je nekako uspeo predsjednik da nas opet sve zbliži i da je sigurno Ljubljana opet negdje u centru pažnje u jednoj tako u tako vreme gdje stvarno fudbal sad mnogo ističe u svim sportima. Kako je bilo opet na terenu, jel vam nedostaje fudbal? Pa zadnje vreme opet sam počeo da igram. Ja mislim da kao svaki bivši fudbaler, prvo kad završimo karijeru, malo se svega toga odmorimo i onda počne to da nedostaje, tako da sam se ja već danas veselio, iako je bilo stvarno kratko, ali svaki put uživam kad igram. Kako je bilo sa Figom i Maludom, predsjednik Čeferin isto sa vama na terenu? Pa sigurno jedna stvarno velika imena i sigurno meni čast bila da sam bio u toj ekipi, da sam igrao i sa predsjednikom, i sa Luisom, i sa Maludom, ali i oni su živjeli također kao i što su deca, što su igrala protiv nas, jer nekako tu su deca u prvom planu u tom projektu UEFA i što je dobro za razvoj fudbala i svaka čast na ideji UEFA i što su normalno tu uz takvu ideju i da što više dece normalno se vrati na terena i igraju fudbal. Upravo to, fudbal odavno nije više samo igra, već ima društveno-obrazovni uticaj i to je ona ideja UEFA da se kroz fudbal i taj uticaj sprovede. Pa sigurno, UEFA i to je taj projekat, kažem sigurno da su svi zadovoljni sa tim projektom, a što je mene oduševilo je to što smo danas mogli da vidimo i uživo koliko su ta deca sretna i koliko im to znači i verujem da neće samo deca danas što su igrale biti sretna i zadovoljna, nego će biti mnogo više dece. Sloveniji ide odlično ne samo u fudbalu, jel tako? 2017. je osvojena evropska titula u košarci, u rukometu fantastično ide reprezentaciji, u odbojci također na Evropskom prvenstvu, čije Slovenija je jedan od domaćina. Pa sigurno, ta euforija što je zavladala i što su juče pobedili Ruse, neverovatno koliko smo u nekim, da kažem, uvek mala Slovenija, a bilježimo stvarno fantastične rezultate, tako da sad smo u polufinalu Evropskog prvenstva i verujte mi da sinoć kad smo pobedili Rusiju ovdje u Sloveniji, u Ljubljani, da nema čoveka na ulici i da danas ne priča o tome i da svi jedva čekamo u četvrtak da bude ta utakmica sa Poljacima. Radost je, evo i mi smo ovdje zajedno na zelenom terenu, ovdje u vašem kraju, da kažem, koliko se sjećate vaših igračkih dana, jel desi danas da sednete sa drugarima pa pričate kako je bilo kada sam ja igrao, koliko se promenio danas fudbal, koliko se to promenilo i da li često o tome pričate? Pa ne ide bez toga, nekako je evo i u kući, pošto mi sin igra fudbal, tako da, ali nekako vežeš ti ko ličnost, ti ko čovjek, vežeš ljude da su oko tebe, ovi što znaju i što su igrali fudbal i što ga gledaju. Tako da ta debata, to da će to nekad nestati iz mog života, mogu da potpišem, sigurno neće nikada, jer nekako si vezan i tu najviše znaš i tu si kući. I uvijek možeš da na tu temu pričaš koliko hoćeš, tako da teško bi mogao reći da mogu da se sklonim i da više nikad ne pričam ili da ne. Jednostavno to je tema koja me prati kroz život na dnevnoj bazi. Ko bolje pogađa ovaj ćošak, vi ili naslednik? Pa za sad još uvijek ja. Da. Jel može da vas dostigne ili prestigne? Pa sigurno da može, on tek ima 11 godina, ali on stvarno uživa u tom sportu i meni je drago da što ostane u fudbalu i da stvarno da ga toliko voli, da prati te utakmice, to je za razliku. Kad sam ja bio mlađi nije bilo toliko tih društvenih mreža i toliko se nije znalo o Neymaru, Ronaldu, Messiju, danas možeš da ih pratiš. I Mateo je jedan između tih i te generacije gdje sve znaju o tim velikim igračima i sigurno da ih kopiraju i da hoće da budu. Ali prvenstvo mi je najdraže to da mi je sin u sportu i da je što dalje u sportu i nek sanja, možda mu se ispuni jednom ta želja. Vi ste sanjali, mnogi snove ste ostvarali. Rado ste viđen gost u Beogradu. Kako gledate na Crvenu zvezdu i sve ovo što postiže posljednje tri sezone za redom u evropskim takmičenjima? Prvo Liga Evrope, grupna faza, sada dve za redom Liga Šampiona. Nijedan srpski klub to nije uradio u istoriji u ovom formatu Lige Šampiona. Pa to su stvarno veliki uspeh. Ja mislim da će da se o tome da priča još godinama, a tek posle kad se sve ovo završi bit će ljudi svesni šta je u suštini ova generacija Zvezde uradila za srpski fudbal i za Zvezdu i za njih lično. Jer stvarno takve uspehe raditi jer jednom kad prođeš kažeš slučajno, ali sad više nije slučajno. Zvezda je demonstrirala svoju snagu na svim poljima, tako u prvenstvu, tako u Evropi i vratila onaj nekako pravi imidž. Mogu ja da vam kažem sad kad je bila utakmica odlučujuća sa Young Boysom, mnogo ljudi je pratilo, mnogo ljudi je čekalo uveče da se počne ta utakmica, što možda pre 5-6 godina nije bilo tako. Tako da su sad Zvezda stvarno napravila vrhunski posao i nemam šta, svaka im čast, čestitam i nek guraju tako. Ovi momci su stvarno napravili vrhunski rezultat. Mislite li da se Zvezda vratila na te stare staze uspeha, pošto, eto kažete, u celom regionu se čekala ta utakmica da Zvezda opet uđe u Ligu šampiona? Pa mnogo ima tu činjenica i faktora koje bi to odlučivali. Znamo koliko su sad jake te financije, šta znači danas marketing, šta znači ti vidimo da koliko su došle te, ali teško da ako bi Zvezda uspjela da svoje najbolje igrače sačuva, znači od mlađih, da ih sačuva, da gradi na njima, ali znamo svi da i Zvezda mora da živi od prodaje i od nečega, da velikih sponzora nema, ali ovo što sada rade, kažem, našli su svoj put kako i sigurno da su svi koji navijamo za Zvezdu ponosni na to. Donekle su uspjeli u tome što kažete u odnosu na prošlu sezonu. Sačuvan je bio taj kostur tima od Borjana preko veznog reda, Marina novog kapitena do Bojaća i Pavkova u napadu. Zadržan je kostur, pojačani su koliko mogu u Ligi šampiona. Prošle godine je stvarno bila grupa, nije mogla teža, sa Paris Saint-Germainom, Liverpoolom i Napolijem. Sada možemo reći ipak nešto lakše. Pa kad kažemo lakše, dobili su finalistu Lige šampiona, znači Tottenham koji igra stvarno sa jednim najboljim trenerom i sa jednim najboljim napadačom sveta, ali Zvezda je sigurno da će ići na sverinište i da proba da uzme svoje bodove, a gde koliko će ih tačno uzeti, ja mislim da se na kraju oni pitaju koliko će da se ulože u te utakmice. Ali siguran sam da ovo što sam malo uspeo pratim nisu samo zadovoljni ko što da kažemo prošle godine kao važno da smo ušli, nego hoće da se nadigravaju. Sigurno da je Olimpijakos jedna dobra utakmica će biti i vani i kući za sve nas koji volimo takv fudbal, tako da vidjet ćemo tačno koliko možemo, ali kažemo, oni su već stvarno napravili vrhunski rezultat. Rekli ste Tottenham, igrali ste tamo pre 15. godina, kako vidite sada Zvezdu i Tottenham, koliko može Zvezda u Londonu, koliko može na Maracani? Pa sigurno dajem dosta veće šanse na Maracani, jer je stvarno svakoj gostujućoj ekipi mnogo teško da odigra utakmicu pred fantastičnim idejama i normalno i publikom i nije im lako tamo, tako da, a što se tiče kvalitet, mi znamo svi šta je Tottenham i šta znači Tottenham, ali siguran sam i da je Zvezda ima svoj kvalitet što je dokazala, tako da, tako smo i prošle godine svi pričali u Liverpoolu pa znamo kako je bilo, tako da, što ne bi Zvezda pobedila Tottenham u Beogradu? Ako vas budu zvali iz Londona da pitaju za savjet za Maracanu, šta ćete im reći? Sve najbolje. A šta ćete reći crveno-belima pred put u London, mada igraju na novom stadionu? Mislim da su oni već upoznani sa svim detaljima, tako da Zvezda je već prošle godine igrala u Liverpoolu i sad će, tako da znaju ti momci dobro, tako da ja im želim samo mnogo sreće. Pohvalili ste i trenera Pochettina i Kanea. Koliko je Zvezdi, srpskom i regionalnom fudbalu bio potreban trener kao što je Vladan Milović? Pa evo, rezultati su tu. Ne treba, nema tu mnogo šta diskuta. Evo, vidite kakve je. Najbolje je za trenera kad se okrene nazad i pokaže na tabelu i pokaže njegov rad. Jer on je pokazao u tom klubu, u toj Zvezdi koliko može da napravi, kakav je kvalitet od trenera. Tako da rezultati su došli i tako to važi i za sve ljude koji su ga doveli, za Terzića i za sve, da su u pravom smjeru i samo nek nastave tako. Za kraj razgovora, vaš prijatelj Dejan Stanković, je li dalje odmerite nekad snage na terenu, o čemu pričate, je li ste češće u Ljubljani, u Beogradu ili na nekoj trećoj lokaciji kao što je Milano? Pa češće se poslije, to je bila pre ona jedna tema kad ste me pitali za teme u mom životu, pa sigurno svaki dan se čujemo sa Dejanom i evo kako se tako dešava i ta Zvezda i sve što se dešava uvek potaknemo makar 3, 4, 5, 10 minuta dnevno da pričamo o fudbalu, o stvarima koje se dešavaju, jer hvala Bogu i on toliko to voli i sigurno kad se nađemo onda da se vidimo, onda još toliko više. Rekao sam da je za kraj, imam još jedno, šta radi Milenko Aćimović danas? Pa danas sam se dosta, zadnje vreme sam se posvetio da sam završio svoju školu, tako da sam završio pro licencu, imam svoje kampove koje radim i radim na nekim projektima tu sa UEFA-om kad god mogu i tako da u tome sad uživam i normalno imam dvoje dece i tu ima dosta rada, tako da s njima uživam, čerka je 17, sin je 11, tako da u svemu ima dosta posla. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu.